Tko ima najmanje mirovine u Hrvatskoj? Na mirovinu utječu više faktora, a dva glavna su duljina radnog staža i iznos koji smo uplaćivali tijekom našeg radnog vijeka u mirovinsko osiguranje. Pa krenimo s ovima prvima. Minimalan uvjet za otići u mirovinu je 15 godina mirovinskog staža. Inače, postoji minimalac koji je propisan, koji kaže da iznosi oko 70 i nešto kuna po godini mirovinskog staža. Znači, ovi koji su radili 15 godina, iako su imali niske plaće i mala izdvajanja, njihova mirovina će biti tek nešto veća od 1000 kuna, što je teško dovoljno i za platiti režije. Druga skupina su oni koji su možda radili dulje, ali su izdvajali malo tijekom svog radnog vijeka u mirovinsko osiguranje. To su osjetljive skupine obrtnici, a pogotovo oni obrtnici koji su imali prihode do 300.000 kuna tijekom godine dana, takozvani paušalni obrtnici. Oni mjesečno za mirovine izdvajaju manje od 800 kuna, pa će i zato i mirovine biti prilično niske. Pa kako osigurati veću mirovinu? Trenutno na tržištu postoji nešto što se zove dobrovoljna mirovinska štednja, koju država potiče s 15% državnih poticajnih sredstava. To znači, ako vi uložite određeni iznos, država vam daje još 15%, do maksimalno 750 kuna. Zato je optimalno uplatiti tijekom godine 5000 kuna i onda će vam do kraja sljedeće godine država pokloniti još 750 kuna. A tu je još i prinos fonda. To znači da vaš odabrani mirovinski fond taj novac ulaže na tržištu kapitala i oplođuje taj novac. Zadnjih nekoliko godina u prosjeku je prinos bio oko 4% godišnje. I sad je pitanje kako doći do nešto veće mirovine. Prvo da kažem da do mirovine iz ove dobrovoljne mirovinske štednje možete doći najranije u 55. godini života. A možete početi primati i kasnije kad hoćete, 65. 70. ali ne može prije 55. Oni koji su počeli dobrovoljnu mirovinsku štednju i prije 2019. godine ipak mogu nešto ranije već u 50. godini. Država nas zapravo tu štiti od samog sebe, da taj novac ne bismo potrošili prije nego odemo u mirovinu. I kad dođe trenutak da počnete primati mirovinu iz dobrovoljne štednje, imate pravo uzeti 30% ukupnog iznosa sredstava jednokratno i na to se ne plaća porez. A ostatak primate u mjesečnim obrocima tijekom barem 5 godina ili 10, 20 ili ako hoćete možete i doživotno. Većina osoba se odlučuje za primanje privremene mirovine, pa ajdemo i mi zamisliti da želimo primati mirovinu 1000 kuna mjesečno sljedećih 10 godina. Prinosi fonda zadnjih nekoliko godina su bili 4%, ali idemo biti skromni i zamisliti da će biti 3%. I sad, da bismo primali mirovinu 1000 kuna mjesečno, koliko trebamo svaki mjesec uplaćivati tijekom 10 godina? Odgovor je oko 700 kuna. Ali ako krenemo ranije i uplaćujemo 20 godina, tada ne trebamo uplaćivati 700 kuna mjesečno, nego svega 280. A ako krenemo 30 godina ranije i 30 godina svaki mjesec uplaćujemo, tada je dovoljno svega 160 kuna mjesečno uplaćivati, da bismo onda tijekom 10 godina primali po 1000 kuna mirovinu iz dobrovoljne štednje. A naravno, ako možete više, vi uplaćujte i više. I napomena, ovo je bilo uz pretpostavku da će prinosi fonda biti 3%. Ako budu 4 ili više, vaša mirovina će biti nekoliko stotina kuna više. I za kraj napomena, nema ulaznih naknada i sva primanja su neoporeziva.